i pogotovo ne mogu podnijeti kad mi sami po sebi pljujemo. I to je strašno. To je strašno kad mi, recimo sad, evo sad se nalazimo u mjesecu svibnju. U subotu će se ići na Bleiburg. Zaboravili smo možda da smo mi bili zapravo ta žrtva. Mislim, ja ne mogu nikako oprostiti ovo što je Kolinda Grabar-Kitarović izjavila, da je Hrvatska država, nezavisna država, nije bila nezavisna i da je bila zločinačka. Ko ti kaže da je današnja Hrvatska država nezavisnija od one koja je bila od 1941. do 1945. Ma ja pitam, ako je morala to reći pred Amerikancima, onda ja postavljam novo pitanje. A zašto nisi rekla, pa nismo mi Hrvati bacili atomsku bombu na Hirošime i Nagasaki? Pa nismo mi bombardirali ni Dresden, ni Hamburg. Koga smo mi zapravo ubili izvan svojih granica? Ma dosta više da jedni sami po sebi pljujemo. Dosta više što se je događalo kroz ovo proteklo vrijeme za vrijeme ovih dvojice predsjednika koji su bili, možemo kazati, predsjednici antihrvatske države. I zato mi je drago da su naši sadašnji branitelji dobili konačno svoga ministra. Ministra koji nije bio savjetnik ni jednog ni drugog predsjednika. Ministra koji nije završio škole u Kumrovcu ili u Bileću. Ministra koji je ratovao sa svojim prijateljima, sa svojim kolegama, sa tim našim ratnicima i borcima. Mi se trebamo boriti za istinu, za pravdu, za svoj narod. Nemoj dopustiti da po nama iko pljuje. To nije Kristov nauk. On nije dopustio da ga udaraju sluge, da ga udara sluga velikoga svećenika. Ne dopuštamo i mi da nas iko udara. Budimo svoji, branimo svoje, ne uzimajmo nikada tuđe kao što nismo. Amen.